Bilogorskoj županiji koja za stipendije planira izdvojiti 800.000 kuna. Tiboru, studentu prve godine ekonomije, 1.000 kuna mjesečno pomoći će, kaže, u kulturnom životu. Smještaj ima u studentskom domu u Zagrebu. Zato što ću si moći priučiti neke stvari, poput izlaska u kazalište koje je u Zagrebu jako skupo. Sad nisam imao neku mogućnost, pa ću se malo dograditi neki kulturni život s time. Stipendija nam je velika pomoć, naravno, jer smo rasteretili kućni budžet, u stvari rasteretit ćemo malo. Imaće Tibor, za njega će biti znači više mogućnosti, budući da su i stručna literatura koju treba je dosta skupa. Zatim on želi pohađati radionice razne u Zagrebu kojih je mogućnost, međutim one se sve financiraju. Stipendiju dobivaju 10 mjeseci godišnje i njima i njihovim roditeljima to olakšava svakodnevicu. Znači nam puno, evo ja sam momentalno bez primanja, imam privatnu firmu, ali ne mogu dalje. Da. Supruga, znači jedna plaća, imali smo 2 djece, kćer je nažalost umrla lani, ali evo, Jura je upisao i znači nam puno. Danas je potpisan 21 novi ugovor, pa je trenutačno 70-ak stipendista u županiji. Oni koji diplomiraju, zaposle se i ovdje rade dvostruko dulje od vremena koliko su primali stipendiju, ne moraju je vraćati. Srećom, po našem iskustvu, u zadnjih godina, zapravo završetkom školovanja, završetkom fakulteta, gotovo nijedan naš stipendist nije nam počeo vraćati stipendiju. Vraćanja stipendije odlučeni su i oni koji su 2 godine prijavljeni na Zavodu za zapošljavanje. U županiji je u 20 godina stipendirano oko 450 studenata. Na temelju ugovora s Ministarstvom znanosti i obrazovanja, Međimursko veleučilište dodijelilo je stipendije svojim studentima, 12 za izvrsnost, 2 studentima lošijeg socioekonomskog položaja te 2 osobama s